Ne stišavaju se reakcije oko korištenja bonskih ovlasti Kristijana Šmita koji je nametnuo financiranje izbora u Bosni i Hercegovini, kao niti uvođenje sankcija Alenu Šeraniću i Marinku Čavari od strane Ministarstva financija Sjedinjenih Američkih Država. O ovim temama u nastavku dnevnika govorimo s gospodinom Josipom Merđom, glavnim tajnikom HNS-a. Hvala lijepo što govorite za naš dnevnik. Hvala na pozivu. Gospodine Merđo, kako ocjenjujete poruke koje su poslane sa dvodnevnog zasjedanja Vijeća za implementaciju mira ili je li došlo vrijeme da visoki predstavnik nametne izmjene izbornog zakona? Pa ovako, dakle, Vijeće za implementaciju mira je jedno tijelo koje u biti u suradnji sa visokim predstavnikom promišlja i donosi ključne odluke kad je u pitanju pozicija međunarodne zajednice i eventualno djelovanje visokog predstavnika kroz njegove odluke. Ono što je možda javnost uočila da smo vidjeli da u komunikeju Vijeća za implementaciju mira u svojoj izjavi oni su ispustili jednu iznimno važnu stvar, a to je ustavna definicija, dakle, konstitutivnih naroda, gdje oni spominju samo državu i entitete, na što je interesantno reagirao i State Department Sjedinjenih Država, koji je opet u svom dijelu priopćenja, kojim podržava naravno djelovanje visokog predstavnika, vrlo jasno stavio da je Bosna i Hercegovina država sa dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Postaje možda zanimljivo ili znakovito kako je moguće da ljudi koji sjede u Vijeću za implementaciju mira i predstavljaju visoke, da kažem, svjetske sile, imaju različite određene oblike komuniciranja prema tako jednoj vrlo osjetljivoj temi kao što su konstitutivni narodi u Bosni i Hercegovini, koji i po preambuli Ustava, a i po odlukama Ustavnog suda predstavljaju temelj Bosne i Hercegovine. Tako da je to, kažem još jednom, znakovit primjer određene neusuglašenosti, odnosno djelovanja predstavnika međunarodne zajednice. To nije prvi put, ako se ne varam. Nije prvi put, dakle, djelovanja međunarodne zajednice, predstavnika međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini na jedan, po njima možda specifičan način za koji smatraju da je ispravan. Što se tiče generalno te ocjene, oni su podržali nametanje odluke visokog predstavnika. Međutim, ako se vratimo malo kroz povijest, vidjet ćemo da je visoki predstavnik, odnosno OHR, nametao odluke na temelju odluka Ustavnog suda, recimo u slučaju Alije Izetbegovića, kad je u pitanju bila konstitutivnost naroda u Bosni i Hercegovini. Međutim, OHR nije intervenirao ni kad je u pitanju Mostar, ni kad je u pitanju presuda Ljubić, po kojoj bi se trebalo osigurati legitimno predstavljanje i popuna Doma naroda. Dakle, očito da postoji određeni selektivni pristup djelovanja OHR-a, bar po našoj percepciji. S druge strane, mi ćemo se prisjetiti također da nećete naći reagiranja bošnjačkih ili sarajevskih političkih stranaka na neki, kako bih rekao, negativan ili kritički način prema odlukama visokog predstavnika, dok je hrvatska strana s druge strane na Ustavnom sudu oborila, dakle, dvije odluke koje je nametno OHR. Jedna je, ponavljam, bila u slučaju grada Mostara, druga je bila oko popune Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine. U medijima se spominje da će se u Briselu u nedjelju održati novi krug pregovora. Koliko to uopće više ima smisla? Kristijan Šmit je sam je rekao nedavno da je kasno za izbornu reformu, ali možda da nije kasno za način implementacije izbornih rezultata. Podsjetit ćemo kako je on u Neumu sam kazao dok su bili pregovori u tijeku kako će se izbori održati bez obzira došlo do dogovora ili ne. Svjesni smo da je ta izjava njegova vrlo vjerojatno pokvarila ambijent koji je mogao dovesti do pozitivnog ishoda razgovora u Neumu, jer kad vam neko sa te razine kaže da će biti izbora biti bez obzira šta vi dogovorili, onda jedna strana kojoj nije u interesu da se dogovorimo, to je bio Bakir Izetbegović, jednostavno onda ima ohrabrenje od strane međunarodne zajednice da i ne pokušava ništa postići. Evo, spomenula sam u najavi da ćemo se kratko dotaknuti sankcija koje su uvedene gospodinu Marinku Čavari. Pa mislim da su one nepotrebne, učinkovite, one su vjerojatno jedan način slanja poruke da, evo, oni koji, da kaže, stvarno drže vlast, dakle, kad je u pitanju međunarodna zajednica i OHR, mogu donositi odluke i takvog tipa, ali evo, ako se osvrnemo, kažem, kroz povijest, ja bih volio vidjeti kada i gdje je jedna od takvih odluka zaista polučila rezultat kakav je možda očekivao onaj koji je odlučivao o takvoj odluci. Gospodine Merđo, hvala vam na razgovor. Hvala i vama. Bio je to gospodin Josip Merđo, glavni tajnik HNS-a s kojima smo razgovarali o najaktualnijim političkim temama.